Dobar večer. Nakon više od mjesec nastavljeno suđenje Miloradu Dodiku i Milošu Lukiću u sudu Bosne i Hercegovine. Dodikova odbrana ponovo tražila da Šmit svjedoči, sutkinja odbila, pa Dodik rekao da će svjedočiti on. Na jučerašnju izjavu ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedina Konakovića da će pomesti kadrove SNSD-a iz Ministarstva vanjskih poslova, SNSD-ov ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Staša Košarac mu poručuje da je zmaj od papira. Zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici usvojio budžet, odbijeni svi amandmani. Pred kantonalnim sudom u Sarajevu održano je ročište Ademu Šumanu i njegovim pomagačima za ubistvo mladića Farisa Pendeka u Sarajevu u januaru prošle godine. Ostanite s nama. Sutkinja suda Bosne i Hercegovine Sena Uzunović na današnjem ročištu Miloradu Dodiku i drugima odbila je zahtjev odbrane da se ponovo čita optužnica i izvode svjedoci. Advokati su tražili ponavljanje glavnog pretresa zbog pauze između ročišta duže od 30 dana. U cilju odbrane suvereniteta Bosne i Hercegovine treba odustati od ove optužnice, poručio je Siniša Karan tokom suđenja. Ispred zgrade suda Bosne i Hercegovine brojne pristalice Milorada Dodika, mahom visoki zvaničnici SNSD-a. Od pjesme Pukni Zoro do incidenta u kojem je intervenirala policija. Nakon dužeg vremena Miloradu Dodiku održano je novo ročište pred sudom Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, Dodik se tereti za nepoštovanje odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita. Uz Dodika po istoj optužnici se sudi i vršiocu dužnosti direktora službenog glasnika RS-a Milošu Lukiću. Dodika je pred sudom Bosne i Hercegovine dočekao već standardni skup pristalica. Okupljeni su nosili transparente na kojima su ispisane poruke podrške predsjedniku Dodiku. Svi smo mi RS, ovo je montiran politički proces. Narod stoji uz svog predsjednika, a ni pjesme nije manjkalo. Da li čuješ, mila, moga konja glas? Da li čuješ sa planina, zove te moj glas? Došlo je i do kratkotrajnog incidenta kada je grupa pristalica provocirala pripadnike MUP-a kantona Sarajevo, koji osiguravaju skup. Okružili su nekoliko policajaca i pjevali "Ne može nam niko ništa", ostavljajući dojam da žele blokirati saobraćajnicu. Policija je u jednom trenutku izdala naredbu da se okupljeni pomjeri s kolovoza. Niko ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Sanja Vulić poručuje, neće nam zabraniti da dolazimo pred sud i podržavamo predsjednika. Dobojlije će dolaziti u još većem broju. Vas javnošću podsjetiti da je ovdje bio zloglašeni logor gdje su Srbi na najsvirepiji način mučeni. Pored toga što su im po tijelu pravili duboreze metalom, umjesto vode su im davali svoj urin da piju. Ja postavljam pitanje MUP-u kantona Sarajevo, jel to hoćete da radite ponovo Srbima u 21. vijeku? Gospodi, jel vi zaboravljate, ovo je Dejtonska BiH. Mi imamo prava na svaki pedalj ove zemlje. Sutkinja Sena Uzunović odbila je zahtjev odbrane predsjednika RS-a Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Miloša Lukića da se ponovo čita optužnica i izvode svjedoci. Ona je obrazložila da je zahtjev neosnovan i da bi doveo do odugovlačenja postupka pred sudom Bosne i Hercegovine. Ja se dobro sjećam, u ponedjeljak 5. februara prošle godine, da je ovdje, kad je čitana optužnica, da je spušten ovaj zastor i da javnost nije bila u prilici da čuje uvodna izlaganja. Odmah ću vam odgovoriti kao što sam vam već jedanput odgovorila. Nikada sud nije donio odluku o isključenju javnosti. Sud je 5. februara, kada je trebalo biti čitanje optužnice, zbog remećenja reda u sudnici, povika i lupanja od staklo, što se jasno vidjelo, naredio udaljenje svih onih koji remete red u sudnici. A to je druga procesna situacija koju je u obavezi sudija provesti ukoliko se ne poštuje red u sudnici i ukoliko se ometa sud u radu.
a to nije bilo isključenje javnosti, niti je takvo procesno rješenje doneseno. Milorad Dodik izjavio je tokom suđenja u sudu Bosne i Hercegovine da je čitav postupak protiv njega i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika RS-a Miloša Lukića pun nedorečenosti i da su mu u ovom procesu ugrožena ljudska prava. Jeste mi rekli da on ne postoji ni jednom relevantnom dokumentu Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija? Tačno. Jeste rekli? Tako je. Jeste mi rekli i pozvali se, ukazali mi na, kako se zove, Venecijansku komisiju koja je rekla, ne znam ja kada možemo naći, da je to neformalna grupa zemalja zainteresovani za situaciju u Bosni i Hercegovini i da oni ne mogu nikakve odluke da donesu. Jeste rekli? Tačno. Znači, njihov rada je komunike, politička izjava. Nakon završetka ročišta odbrana Milorada Dodika potvrdila je da će on svjedočiti u svoj korist. To je interesantno da zapravo stoji i u samoj optužnici da je predsjednik Dodik postupao po članu 80 stav 4 Ustava Republike Srpske potpisujući ova dva sporna ukaza, tako da je optužnica sadrži znači jednu kontradikciju in adjecto, takva jedna formulacija isključuje protivpravnost i u ovom postupku jedina ispravna odluka jeste oslobađajuća presuda. Nastavak suđenja zakazan je za 5. februar. Prepucavanja i kombinacije o temi prekompozicije vlasti prelila su se i na današnji dan. Na jučerašnju izjavu ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedina Konakovića da će pomesti kadrove SNSD-a iz Ministarstva vanjskih poslova, SNSD-ov ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Staša Košarac mu poručuje da je zmaj od papira. Sutra će se skupa naći na prvoj sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nakon raskidanja koalicije između Trojke i SNSD-a. U Ministarstvu vanjskih poslova, tamo gdje ja donosim odluke, pometeni će biti kadrovi SNSD-a. Dakle, SNSD, vodim račun o ljudima koji rade pošteno, korektno, veliki broj ti ljudi su profesionalci, državni službenici. Oni koji danas slijede politiku Milorada Dodika neće biti moji saradnici. Dakle, pretumbaću Ministarstvo vanjskih poslova, stavit ću odgovorne ljude koji su na proevropskom putu, sa svakim ću čovjekom ponaosob obaviti razgovore. Mi se ne šalimo. Ova izjava Elmedina Konakovića izazvala je burnu reakciju njegovog kolege, ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, a ujedno i kadra SNSD-a Staše Košarca. Konaković je prema Košarcu zmaj od papira. Apsolutno je neprihvatljivo i totalno degutantno kada jedan ministar prijeti obračunom sa zaposlenima u ministarstvu na čijem je čelu. Također, smiješno je jer se radi o zmaju od papira. Osim što je pokrenuta smjena Elmedina Konakovića, zamjenik Zukana Heleza Aleksandar Goganović najavio je da će biti pokrenuta i smjena Heleza. Nakon smjene ministra vanjskih poslova Elmedina Konakovića bit će podneseni zahtjev za smjenu ministra odbrane Zukana Heleza zbog urušavanja sistema odbrane i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Smjenu Heleza će podržati svi koji žele dobro svim građanima i konstitutivnim narodima u Bosni i Hercegovini. Prije mene će Goganović otići i kompletan taj kadar u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, to je njihov zadnji trzaj, odgovorio je Helez na Goganovićevu najavu da će biti pokrenuta njegova smjena. Njemu je jedniku neko rekao da zamjenik ministra odbrane u slučaju smjene ministra preuzima poziciju ministra, dodao je Helez. Nakon što je Trojka raskinula koaliciju sa SNSD-om, glavno pitanje danima je ko će s kim u vlast. Napokon se oglasio i vječiti lider SDA Bakir Izetbegović, koji je rekao da ta stranka neće u vlast, ali da će glasati za smjene. SDA će da glasa za sve smjene i da ih inicira. SDA neće ni u kakve avanture. Nema podrške niti saradnje sa onima koji prave planove rušenja Bosne i Hercegovine. Prema pisanjima medija, Elmedin Konaković je održao sastanak sa Jasminom Emrićem, zastupnikom NES-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i predsjednikom Pokreta naprijed Šemsudinom Mehmedovićem. Emrić je potvrdio da su u pregovorima sa strankama Trojke i da smjena Konakovića nije prioritet. Za sutra u 11 sati je zakazana sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine na kojoj će se razmatrati brojna pitanja. Podsjećamo, ovo je prva sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nakon raskida koalicije između Trojke i SNSD-a.
Ustavni sud Bosne i Hercegovine je na 153. plenarnoj sjednici zaključio da postoji kršenje prava na nediskriminaciju jer je onemogućeno delegatima u Domu naroda Parlamenta Federacije da predlažu kandidate za predsjednika i dopredsjednike Federacije Bosne i Hercegovine iz reda ostalih. Ovo je zaključeno u predmetu Albin Zuhrić i drugi, čime je osporeno rješenje Suda Bosne i Hercegovine od 8. februara 2023. godine. Danas je Ustavni sud Bosne i Hercegovine saopćio da je u navedenom predmetu odlučivao o individualnim apelacijama podnesenim protiv konačnih odluka Suda Bosne i Hercegovine i Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Ustavni sud Bosne i Hercegovine zaključuje da postoji kršenje prava na nediskriminaciju iz članka 1 protokola broj 12 uz Evropsku konvenciju zbog toga što je u postupku za kandidiranje predsjednika i dopredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine konačnim rješenjima Suda Bosne i Hercegovine prvo apelantima kao delegatima u Domu naroda Federacije onemogućeno da predlažu kandidate za predsjednika i dopredsjednike Federacije Bosne i Hercegovine iz reda ostalih, a drugo apelantu kao pripadniku skupine ostalih onemogućeno da bude kandidat za predsjednika i dopredsjednike Federacije Bosne i Hercegovine. Zastupnički dom Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici usvojio je budžet nakon što je završena rasprava koja je počela jučer na hitnoj sjednici. Za usvajanje budžeta glasalo je 54 zastupnika, dok je 29 bilo protiv, a suzdržanih je bilo 6. Slijedi i potvrda u Domu naroda prije nego budžet bude i zvanično usvojen. Jučer su zastupnici uložili 41 amandman, danas su svi odbijeni. Ovdje sam tražio, jer u biti sam reciklirao 2 amandmana koja već 3 godine mi obećavaju da će proći, a to je rješavanje vodoopskrbe južnog dijela općine Stolac, jer nevjerojatno je da cijeli potez od crkve u Stolcu, ne znam jeste li ikad bili, do Neuma, pogotovo nova dionica izgrađena, ne može apsolutno niti jedna grana gospodarstva se razviti, primjerce nema niti jedne benzinske crpke, ne može se napraviti zato što nema riješen problem vodoopskrbe. Općina Stolac, županijska vlada, federalna vlada obećavaju svake godine da će riješiti taj problem, ne rješavaju ga. Treći amandman je bio rekonstrukcija katedrale u Mostaru jer je po meni sramotno da prvostolnica Mostarsko-Trebinsko-Mrkanske biskupije prokišnjava, da ima još trg ispred katedrale sa ožiljcima iz prošlog rata, tako da i taj amandman odbijen. Mislim, ništa iznenađuju, vidio se da su svi praktično amandmani odbijeni. To je prvenstveno još jedan dokaz i argument u prilog onome što sam jučer rekao u svom komentaru, da odnos vladajućih struktura, pogotovo ove vlade, federacije, prema nama zastupnicima, a i prema javnosti općenito kada je utrošak sredstava poreznih obveznika u pitanju, da je krajnje interesno obojen. Iskreno da budem, mislio sam da će proći ovaj amandman vezano za 5 milijuna podrška onkološkim pacijentima u kontekstu lista čekanja Fonda solidarnosti. Imali smo dakle lobiranje od strane tih udruženja onkoloških pacijenata, zbog tog sam tražio pojedinačno izjašnjavanje, taj amandman nije prošao. Nije prošao amandman za putnu infrastrukturu u Tlonskom kantonu i brzu cestu Tula-Sarajevo. Ako već vlada nije prihvatila te amandmane, bilo bi dobro da vlada nastavi u pravcu da uradi nešto po pitanju ta 2-3 amandmana, odnosno da primjeni sama, da krene kroz ministarstva da rješava, ali iskreno da budem trenutno u federalnom budžetu, niti se vidi značajnija podrška infrastrukturi, putnoj infrastrukturi Tulanskog kantona, niti ima neki naznaka da će i dalje rasti sredstva za Fond solidarnosti, iako ima napretka u odnosu na ranije godine. Pred kantonalnim sudom u Sarajevu održano je ročište Ademu Šumanu i njegovim pomagačima za ubistvo mladića Farisa Pendeka u Sarajevu u januaru prošle godine. Svjedokinja, radnica u kafiću u kojem je kobne noći Šuman provodio vrijeme, ispričala je kako je nakratko izašao, a onda se vratio i rekao ranio sam ga. Bio je uznemiren i u vidno alkoholiziranom stanju, kazala je uposlenica ugostiteljskog objekta. Dao joj je pištolj u momentu kada je saznao da je Faris podlegao povredama, ali mu ga je ona brzo vratila. Na njegovu zamolbu otišla je do mjesta ubistva i vidjela policijska vozila, nakon čega je Šuman otišao iz ugostiteljskog objekta i sastao se sa Benjaminom Džankom, kojemu ništa nije rekao, a u ugostiteljskom objektu na Ilidžiju koji su otišli su čak častili i muziku. Svako novo suđenje za nas znači novo ubistvo Farisa, rekao je nakon ročišta brat ubijenog Farisa Ismet Pendek.
Moj otac je nedavno rekao da svako ovo novo ročište, svako novo suđenje, doslovce neko novo ubistvo, farsa koje mi proživljavamo. Danas je bilo tako, naročito sa prvim svjedokom, odnosno vještakom koji je radio autopsiju tijela. To su neke scene i opisi koje nerado bi volili da slušamo, ali to je nešto što realno moramo i uraditi. Mislim, suđenje, odnosno ročišta idu kako smo očekivali. Drago mi je što se ne razvlači toliko i da to ide nekim svojim tempom. Ima zaista dosta svjedoka, tako da to se čini da ide sporo, ali to je nešto što se mora obaviti. Benjaminu Aganoviću i Aladinu Hajdareviću određen je jednomjesečni pritvor zbog sumnje da su učestvovali u zlostavljanju i silovanju djevojke na Ilidži proteklog vikenda. Više u vijestima. Za sutra u 11 sati zakazana prva sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine nakon raskida koalicije Trojke i SNSD-a. Dnevni red ima 41 tačku, a između ostalog na sjednici bi se trebalo razmatrati o prijedlogu programa rada Vijeća ministara Bosne i Hercegovine za 2025. godinu. Nakon više od 90 dana obustave željeznički saobraćaj prema jugu Bosne i Hercegovine uskoro će biti ponovo uspostavljen. Iza željeznica Federacije potvrđeno da se čeka samo odobrenje Ministarstva prostornog uređenja Federacije Bosne i Hercegovine. Prema pisanjima medija večeras bi mogli krenuti vozovi prema Pločama. Iza Demokratske fronte pozdravljaju odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kojom se osporavaju amandmani na Ustav Federacije i izborni zakon Bosne i Hercegovine, a koji je onemogućio kandidata iz reda ostalih za funkciju kandidata potpredsjednika Federacije. Ističu da je u Federaciji učinjeno pravno nasilje. Na današnji dan 2012. godine u 63. godini života preminuo univerzitetski profesor, član ratnog predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine i jedan od osnivača SDP-a Bosne i Hercegovine Nijaz Uraković. U sarajevskom naselju Vojničko polje kraj klupe pronađeno beživotno tijelo starijeg muškarca, osobi čije je ime godinama bilo povezano sa kriminalnim miljeom glavnog grada. Uzrok smrti još uvijek nepoznat. Benjaminu Aganoviću i Aladinu Hajdareviću određen jednomjesečni pritvor zbog sumnje da su učestvovali u zlostavljanju i silovanju djevojke na Ilidži proteklog vikenda. Pritvor im je predložen zbog opasnosti od bjegstva i utjecaja na svjedoke. Za sutra u periodu od 22 sata i 30 minuta do 4 sata i 30 minuta na području općine Novi Grad, ulice Geteova i Bosanska planirano snimanje scena za dokumentarno igrani film. Građani upozoreni da snimanja na ovim lokacijama uključuju simulaciju upotrebe vatrenog oružja, o čemu je MUP unaprijed obaviješten. Ana Brnabić smatra kako bi održavanje novih izbora bilo demokratsko rješenje za trenutnu situaciju u Srbiji, te dodala kako srbijanska parlamentarna opozicija nema legitimitet. Jakov Milotović izjavio da je strateški cilj Crne Gore da završi pregovore do kraja 2026. godine i postane članica Evropske unije do 2028. Crna Gora će biti 28. članica Evropske unije. To je ambiciozan, ali dostižan plan, navodi Milotović. Najmanje 15 osoba poginulo na sjeveru Indije tokom stampeda na masovnom hinduističkom hodočašću Kumbh Mela. Toliko za večeras. Hvala na povjerenju i ugodna večer.